Evo što reći Vukovar, uvijek taj Vukovar, ti sami počeci 91. kad pogledamo kretanje Vukovara i dosta tih ljudi općenito koji su bili sa strane iz cijele Hrvatske. Jedno veliko iskustvo smo prošli i do duše istekli puno prijateljstava u vezi tog Vukovara 91. I to je nešto što će se pamtiti, ono, ja mislim, ono, dok sam živ ili ne znam ni sam kako bi rekao, taj odnos jedan ljudi, dečki koji su bili iz cijele Hrvatske, branili taj Vukovar i ono točnije kod mene u Borovom naselju. I taj moj odnos prema tome, ono, je čisto bio onaj ljudski pravi i što ću uvijek cijeniti i pamtiti u svom životu. I mogu reći ovako kao čovjek da sam ponosan što sam branio taj Vukovar zajedno s tim dečkima. I sad ono pitanje uvijek što bi bilo kad bi se to ponavljalo. Ja mislim, ja ovako kao čovjek, kako razmišljam, da bi opet branio svoju Hrvatsku i da bi isto to radio što sam radio i 91. da bi radio i to i dan danas za svoju Hrvatsku i za ovu našu djecu, za bolju budućnost. I to je jednostavno ono što je kod mene tako. I kad gledam moje svoje dečke, u biti koji su sve to prošli, jer mi danas malte ne imamo svoje porodice, imamo svoju djecu za koju živimo i za ovu Hrvatsku. I kad pogledam danas te svoje dečke, gledam, su za mene ok, ono, normalno imaju, pretežno su ili u vojnim mirovinama, neki do duše nešto i rade, bore se kroz taj svoj život i život normalno ide dalje. I u tom jednostavnom nekakvom dijelu smo ostali ljudi i ostali smo ono, kako bi rekao, normalni i borimo se za to svoje. Jer ono, i bili smo takvi prije rata, pretežno smo bili svi sportaši, bavili smo se tim sportom i to smo dosta ozbiljno shvatili. Ponijeli smo se u tom ratu ono, časno i pošteno i mislim da smo puno toga više zaslužili, ali to pitanje Vukovara uvijek se nekako otvara. Ne znam da li je ta politika dosta umješana u to sve, ali mislim da to prema tom Vukovaru da nisu stvari neke odrađene, ono, kako bi ja smatrao, ono, ljudski, da bi trebale biti odrađene. Neko je bolje prošao, neko lošije. Ali evo sad i taj serijal i to sad sve, drago mi je da se to sad na nekakav način počelo malo više o tom Vukovaru govoriti i pričati. Jer to je za nas jedna velika stvar. I nadam se, evo, nadam se da će ići sad to u nekakvom boljem planu. Inače, za nas Vukovarce, koji smo puno toga prošli, jer imamo puno toga i za reći po pitanju Vukovara i sve. Tako je, jednostavno, na nekakav način, drago mi je što sam upoznao puno tih ljudi i što sam to prošao skupa sa njima. Posljedica ima, to je normalno, mislim, nakon tog pada Vukovara i tog logora i te cijele priče. Ali evo, ono, čovjek u biti može sve izdržati, puno smo toga izdržali. Prijateljstvo je ostalo, evo i sad dan danas kad se nađemo, pričamo o puno stvari i o nekim detaljima, čak i neke detalje koje spomenemo, čak se nekakvih stvari ne sjećamo. Ali evo, to je nama nekaka, ono, čisto ono naše, da se malo podsjetimo na to kako je bilo. Imamo to nešto svoje i to svoje što smo stekli, to ne damo nikome i trebamo to časno braniti, taj naš Vukovar. I volio bi da se taj Vukovar više po pitanju tih boraca i tih zasluga, da se na pošten način odradi, jer ima dečki puno koji su toga učinili, za koje se ni ne zna, pa da ta malo i odličaja budu drugačija i po pitanju činova. To je moja jedna želja. E sad, da li će se smoti nekakve snage i to, da se to riješi, evo, ja bi to jednostavno na takav način rekao. Znači, ima jako puno dečki za koje se ne zna što su sve činili i radili za obranu Vukovara i za ovu Hrvatsku. I volio bi da na nekakav način da se šansa i tim ljudima da malo nekako u nekakoj ili misiji ili nešto da se i njima, o njima nešto sazna i da se progovori, da u biti ova Hrvatska i ti ljudi koji su u Hrvatskoj da malo više spoznaju po pitanju boraca Vukovara,
Evo, to je meni, bi za mene bila nekakva želja da se pitanje Vukovara malo bolje nekako, kako bi rekao, prema tim borcima i tim zaslugama nekako bolje malo otvori. Eto to što bi ja mogao reći. Pa gledajući iz ove perspektive sada nakon 17 godina poslije rata u Vukovaru i općenito rata u Hrvatskoj, mogu reći samo da mnoge stvari su se promijenile, život je otišao dalje, većina nas formirala je svoje obitelji, ima svoju djecu i to su stvari koje su se promijenile i što imamo svi 17 godina više nego 91. godine. To je najveća promjena. A sama promjena što se tiče naše psihe i razmišljanja o Domovinskom ratu, mislim da to kod nas se neće nikad promijeniti. Znači, sa ovim odmakom mogu reći samo da sam ponosan na svoje sudjelovanje u Domovinskom ratu, da isto razmišljam kao i te 91. godine i da bi uvijek napravio isto. Znači, apsolutno se nemam čega sramiti, mogu biti samo ponosan na te dane. Neke stvari, sad kad ih gledam, možda nisu napravljene kako treba, s nekim stvarima nisam zadovoljan, ali generalno sa svojim sudjelovanjem u Domovinskom ratu sam jako zadovoljan i uvijek bi prošao isto. Stvari možda s kojima nisam zadovoljan, to je kako je nekim ljudima, mojim suborcima i braniteljima, neki ljudi su definitivno ostali zakinuti kroz to sve. Mislim da stvari oko dodjele odličja, oko dodjele činova, da definitivno nisu dobro napravljene. Ali to su stvari na koje ja ne mogu utjecati i to je tako. Da li će se ikad promijeniti ili neće, to mislim, nije na meni. Kako god bude, dobro je. Apsolutno, mogu samo reći da mi je apsolutno nije žao što sam sudionik Domovinskog rata i da oko toga to ništa nije sporno. Sad, u nekim trenucima, kako se država odnosi, kako se ljudi koji žive u ovoj današnjoj Hrvatskoj, kako se oni odnose prema hrvatskim braniteljima, da li je to korektno, mislim da nije, ali to neka ide na dušu njima. Jer ja osobno mislim da ima puno ljudi koji žive, ali ne cijene dovoljno doprinos hrvatskih branitelja i da definitivno jednostavno ne zaslužuju tu žrtvu koju su ljudi ponijeli. Samo kad se sjetim, naročito što mi smeta mi odnos prema tim ljudima koji su branili državu, koji su stvorili državu i koji su na kraju krajeva, koji su poginuli, koji su dali najviše što se moglo dati, a to je njihove živote. To je ono malo što mi određenu gorčinu nosi u meni, ali to je to. Ostalo sve u redu, sve štima. To je bilo 91. To je bilo rano, to je bilo proljeće 91. kada smo mi, to je bio jedan jedno normalno veče, kada smo mi smo bili mladi, naravno izlazili smo i to je bilo već negdje oko 2, 3 ujutro. Mi smo vodili jedan razgovor, to je bilo u jednom kafe baru u Borovu naselju, koji je bio Slon. To je bilo blizu moje kuće gdje sam živio i blizu Borova sela. Pričali smo, naravno, bilo je, popili smo i sve, bilo je, ali vođen je u biti jedan normalan spontan razgovor, iako smo mi bili, to su bile druge nacionalnosti i kasnije se pokazalo dva suprotna svijeta, ali taj moj prijatelj koji je bio konobar tamo, koji je radio, i bio je tamo još jedan moj prijatelj s kojim sam odrastao, s kojim sam išao u školu, i pričali smo o toj situaciji u proljeće 91. godine i oni su mene upozorili na fini način, upozorili su me što se sprema. Meni je rekao taj